Još uvijek smo u iščekivanju nekakve transfer bombe. Iako je zimski prijelazni rok Nikolicius nas je u proteklih godinu dana navikao na zvučna pojačanja, pa se ništa manje ne očekuje niti ove zime. U iščekivanju bombi prokomentirat ćemo situaciju u klubu i ove poteze u ovom prijelaznom roku. U srijedu su Jani Atanasov i Dario Melnjak produžili svoje ugovore. Atanasov je produžio do 2023. godine, a Melnjak do 2024. Smatram da su ovo sasvim opravdani potezi sportskog direktora, jer ako gledamo vezni red, Atanasov je svakako potreban u rotaciji. Na poziciji šestice ili osmice imamo Fosatija, novopridošlog Lukasa Grgića, Vukovića i Atanasova. Dambrovska Skrovinovića vidi na poziciji desetke gdje bi imao više slobode, tako da je svakako potrebno imati širinu na poziciji zadnjeg veznog. Atanasova su u klub doveli Stanić i Kepčija, no nije se uspio previše nametnuti svojim igrama sve do dolaska Dambrovskasa, koji ga je na neki način preporodio, a posebno je Atanasov bio briljantan u kup utakmici protiv lokomotive. Dario Melnjak je u kratko vrijeme pokazao da je odličan igrač za Hajduk na poziciji lijevog boka i sigurno je produženje ugovora dobar potez. Ja bih istakao doprinos Melnjaka u napadačkoj igri što je kronično nedostajalo Hajduku dok je Čolina bio prvotimac. Izdvojio bih utakmicu protiv rijeke na Rujevici kada je kod prvog gola Melnjak po izgubljenoj lopti Hajduka vratio loptu u posjed Hajduka te potom je asistirao Livaji za gol. Usporedimo li to s načinom igre Čoline, Melnjak je igrač koji se ne libi ići u riskantne situacije rep na protivničkoj polovici te time profitira cijeli tim. Druga situacija je protiv lokomotive u prvenstvu kada se savršeno ubacio po lijevoj strani, dobio loptu od Livaje i asistirao mlakaru za 2-3. S produženjem Melnjaku hajduk si je otvorio priliku da unovči čolinu na kojem se još uvijek može zaraditi kao mladom igraču koji igra u U-21 reprezentaciji. Na priču o produženjima svakako se treba nadovezati i činjenica da je Hajduk produžio ugovor s juniorima Filipom Čujićem koji je napadač te lijevim bočnim Šimunom Hrgovićem. Produženje s Hrgovićem je sasvim logičan potez ukoliko se proda Čolina. Tim potezom bi se Hrgović otvorila vrata prve mončadi gdje bi sigurno mogao puno toga naučiti od Melnjaka. O produženju ugovora Filipu Čujiću nema potrebe puno govoriti. Dečko je odigrao zapaženu ulogu u juniorskoj ligi prvaka i to je jedan dobar potez. Još uvijek se čeka potpis mladog talenta Marka Brk bila bi velika šteta izgubiti takvog talenta, a pregovori su još uvijek u tijeku. Hajduk je napravio prvi potez u suradnji sa slovenskim prvoligašem Radomljem. U Sloveniju su na poslu poslani Mario Čujić i Ivan Čalušić. Za ovaj dvoje je ovo zapravo posljednja prilika da se pokušaju nametnuti i dokazati da su kvaliteta za Hajduk. Čujić je bljesnuo kao 19-godišnjak pod udarom u derbiju protiv Dinama 2020. godine i to je praktično sve od njega. Ove sezone je krenuo od prve minute u prvom kolu protiv Lokomotive, no tada su on i Vuković u veznom redu izgledali doista pogubljeno i to nije izgledalo dobro. Nakon dolaska Krovinovića pao je u drugi plan, a onda je došla i teška ozljeda te je pauzirao četiri mjeseca. Ovo je sasvim dobra prilika za njega da pokuša revitalizirati karijeru. S druge strane, iskreno, Čalušić ove godine puni 23 godine i zaista ne vidim neku perspektivu za njega u dresu Hajduka. Za kraj malo bih prokomentirao vrlo kratko i veliki intervju Marka Livaje za slobodnu Dalmaciju. Sve pohvale idu Livaj za odvažnost pri davanju izjava. Njegova otvorena poruka da želi titulu prvaka je nešto što se rijetko moglo čuti u ovoj fazi prvenstva u prijašnjim godinama. Također Levi je donio promjenu mentaliteta u klub što se očito je ne samo u izjavama nego i u Hajdukovoj igri koja je postala, ako smijem to reći, prčevita, a primjeri takve igre su na Rujevici i Maksimiru. Pred Hajdukom su još dvije pripremne utakmice prije početka prvenstva, protiv Veleža i Varaždina. S nestrpljenjem očekujemo svi taj 29. sjećanj utakmicu protiv Šibenika, a isto tako se svi nadamo da će do tada Nikola Kalinić obući bijeli dres i zaigrati protiv Šibenika, a po mogućnosti i zabiti svoj povratnički pogodak. Zdravi i veseli bili!